biti znatno olakšan život stanovnicima centra grada, općenito grada Rijeke, s obzirom na da će ta cesta direktno povezati luku sa obilaznicom. Još jedanput svima vam zahvaljujem i želim svako dobro. Na Zagreb Deep Sea kontejnerskom terminalu i na ovoj mikrolokaciji će se sljedeće 3 do 5 godina realizirati investicije u visini od 450 miliona eura ili gotovo 3,4 milijarde kuna. Ja, a to je cesta D404 70 miliona eura. Sa ove dvije ceste, dakle, osim što se Rijeka izuzetno snažno pozicionira kao konkurentna luka na sjevernom Jadranu sa praktično idealno riješenom infrastrukturom, nakon što još riješimo i problematiku izgradnje pruge prema Zagrebu, a s druge strane sa prometnog rješenja, dakle ne samo u funkciji luke, nego općenito u reguliranju prometa u gradu Rijeci, sigurno sa ove dvije ceste spada u gradove sa najbolje riješenim prilazom centru. Aktivnih projekata, a samo na području grada Rijeke, a ovo što je spomenuo i gospodin Vukorepa, ovih dodatnih 200 milijuna eura je stvar koja će biti kad se potpiše ugovor za Zagrebačku obalu, a to je nešto što nam predstoji, jer nakon ovog potpisivanja ceste D403 ostaje nam odabir koncesionara.